S nama je Mauro Perković, najnoviji član Dinama, pristigao iz Istre. Mauro, prije svega, dobrodošao u klub. Kakvi su prvi dojmovi nakon potpisivanja ugovora? Odlični su dojmovi, stvarno sam jako sretan što mogu igrati u najvećem hrvatskom klubu i uvijek sam nekako razmišljao kako bi mi stvarno bilo jednog dana lijepo da mogu igrati i eto, napokon mi se to ostvarilo i jako sam sretan radi toga. O Dinamu sigurno znaš jako puno, prije samo tjedan dana odmjerili ste snage na Maksimiru. Kako gledaš na plavu slačionicu i na igru sada tvoje nove momčadi? Je, stvarno igraju, imaju jako kvalitetnu slačionicu i vidi se da rastu. Krenuli su malo slabije u drugi dio prvenstva, ali utakmicu su bolji. To su pokazali protiv Istre, kad jednostavno su nas naveli na nula šansi i mislim da će ovaj put biti dobar kojim idemo. Mauro, u završnici sezone 2021 jedna zanimljivost, imao si priliku u Istri igrati u tandemu s Josipom Šutalom u zadnjoj liniji, sada eto, ponovno postate suigrači, kakvi su tvoji dojmovi o Josipu, kako je bilo igrati s njime? Jako mi je drago što ću opet igrati sa Josipom Šutalom jer je stvarno kvalitetan igrač i pokazuje to u Istri i nismo puno utakmica odigrali skupa, ali ovo što smo odigrali stvarno je bilo jako dobro i nadam se da ćemo tako nastaviti u Dinamu. Mauro, vjerojatno će ti u prilagodbi pomoći što ćeš u Dinamo uz Šutala naići na još neka poznata imena s kojima si igrao u reprezentaciji. Tu su Baturina, Bulat, Rukavina, Brkljača. Kako mišljenje imaš o njima, kako je bilo igrati s njima? Odlično je bilo igrati s njima, to su stvarno kvalitetni igrači i svaki put kad bi igrao s njima u reprezentaciji bi ili pobjedili ili bilo neriješeno, tako da nadam se da ćemo i tako nastaviti u klubu. Zanimljivo je pozicije na kojima se snalaziš, igrao si i sa trojicom u zadnjoj liniji, sa četvoricom u zadnjoj liniji u oba sustava. Primarna pozicija ti je stoperska, ali znaš odigrati lijevog beka. Gdje se ti vidiš, koja ti uloga bolje paše? Dosta utakmica sam odigrao na lijevom stoperu, tako da smatram da mi ta pozicija najviše odgovara, ali naravno mogu pokriti lijevog beka i sa tri obrani lijevog stopera, tako da stvarno šta god trener bude htio, ja ću igrati. Mauro, dolazak u Dinamo znači igranje na najvišem nivou u europskim natjecanjima, znači da se od pojedinca uvijek očekuju sjajna izdanja, ali znači i borbu za minutažu zbog velike konkurencije u momčadi. Koji su tvoji osobni ciljevi s Dinamom i što ovaj transfer znači za tebe? Ovaj transfer mi mnogo znači. Moj osobni cilj je s Dinamom da osvojimo prvenstvo i zatim duplu krunu. Mislim da imamo kvalitetu i da smo spremni to napraviti, a nakon toga da se kvalificiramo u Ligu prvaka i tamo napravimo što veći mogući uspjeh. Mauro, u studenom prošle godine bio si priključen akciji U21 reprezentacije. Koliko je to značilo za tebe i za tvoje samopouzdanje? Naravno, to je velika čast igra za reprezentaciju i još što igram sa starim dečkama koji imaju puno iskustva i jako mi je drago što sam bio dio te momčadi i nadam se da ću tako nastaviti i da ćemo se boriti da na Euro. Evo, ovdje na potpis ugovora je došla tvoja uža obitelj, zanimljivo, došao i brat Toni koji je inače košarkaš. On je pred koji dan dobio poziv u seniorsku reprezentaciju, obojca ste se nekako istaknuli u medijima ovih dana. 5 godina razlike među vama, kakav je vaš odnos? Brat kao sportaš sigurno ima neke korisne savjete. Mi imamo jako odličan odnos, on je sad u Francuskoj, igra gore, taman je bio dobio tjedan dana pauze i eto iskoristio da dođe sa mnom, da mi pomogne u vezi transfera i jako mi je drago što je tu jer uvijek bio potpora za mene i samo želim reći hvala. I za kraj, imaš li neku možda poruku za Dinamove navijače, što mogu očekivati od tebe u plavom dresu? Možete očekivati da ću uvijek davati sve od sebe, borit se za ovaj grb i dođite nas podržati na svakoj utakmici. Mauro, puno ti hvala i sretno u Dinamu. Hvala vama.